plesne skupine Kroacija, Kambera i Kvimpijanta nas donose u procesiji darove. U tim darovima donose zapravo sami sebe, donose nas kao pojedinca i kao zajednicu, donose našu ljudskost, a Gospodin će nam u pričesti dati darove svoje božanstvenosti. Tako će se izvršiti otajstvena izmjena naših i Božjih darova. Prvih dvoje djece na oltar donose kruh i hostije. Sestre i braćo, u ovom kruhu stavimo na oltar vječnog kralja sav svoj život, sve snage koje posjedujemo, kao što je to činio i naš blaženi kardinal Alojzije Stepinac. Isus nas zove da budemo s njime u trpljenju, s njime u slavi. Kruh je naša svagdanja hrana. Isus Krist je živi kruh s neba kojim se lomi za život svijeta. Drugih dvoje djece na oltar donosi grožđe i vino, da po njegovoj božanskoj riječi postane krv saveza, krv pomirenja. U ovom vinu naše su čežnje koje nas vuku, svoju želju i očekivanje, razočaranje i nestrpljivost stavimo s njim na oltar. Krist Isus primio je palež iz Božje ruke i ispio ga do kraja. Uzeo je čašu zahvalnu i zazvao je Očevo ime. Treće dijete donosi vodu. Od početka stvorenja duh je letio nad vodama. Voda krštenja pere nas od grijeha, blagoslovljena voda posvećuje nas znakom križa, kralju svega stvorenoga donosimo na oltar bistru vodu. Isus je uzeo našu narav da bude jedno s nama i iz njegove nutrine provrla je živa voda da žedne duše napoji darovima duha. Četvrto i peto dijete donose sveto pismo i krunicu. Isus Krist, naš kralj, vječna je Božja riječ. Došao je na svijet da bude svjetlo. Sjedimo do nogu učiteljevih i slušajmo njegov glas, jer istina nas oslobađa. Istina u svetom pozivu milosrdnog kralja. Isus je rekao, dođite k meni. Zrnca svete krunice znak su našeg odgovora. Bog je progovorio nama, a mi u molitvi govorimo njemu. Zajedno s blaženom djevicom Marijom klanjamo se božanskom kralju i kažemo, evo nas, slugu i službenica tvojih. Curica prikazuje cvijet, neka nam bude po tvojoj riječi.